jedina osoba koja u stvari govori kroz svoje razne derivacije je predsjednik Srbije, a drugo su sve njegovi portparoli. Tako da s njima nema smisla ulaziti u polemiku. Možete li komentirati izjavu za gospodina? Da Europska unija ovlasti oko toga, pa je malo bila različana. Mi smo Europska unija, nisu oni. I ako se tako nastave ponašati, pitanje kada će biti. Gospodina Učića. Dakle, Subotica je bila grad u kojem je živjelo 50.000 Hrvata, Bunjevaca, kako god hoćete, Šokaca, Hrvata, realno, to su. I to 1900. Zagreb je tu negdje plazio oko 50, 60, 70 tisuća stanovnika, velika većina su bili Hrvati, ali ne sve. To je možda bio najveći grad u kojem žive Hrvati, kao što je Trst nekad bio najveći italijanski grad. Ali Trst je na 60 km, Slovenski, pardon. Ali Trst je na 50 km od Ljubljana. Subotica je u Ugarskoj, čak nije u Hrvatskoj slava. Pa više nije hrvatski grad u tolikoj mjeri, govorimo o broju Hrvata koji tamo žive. Mislim, možda će neko reći da su Bunjevci, ne znam, Armenci, ali u principu su Hrvati. Informirani su dakle, politički, u to vrijeme kao hrvatski korpus, tamo je bilo sjedište hrvatske inteligencije. I šta bi sad bilo? Opet se vraćamo na to, jer se moramo, stalno nas vuku za rukav i za kosu, mislim, koliko god nam je kosa, mislim, ono, nikako se maknuti od toga. Šta bi ja se trebao pozvati Hrvate u Subotici, njih 10.000, 20.000, ne znam, zajedno s Bunjevcima, da mašu hrvatskim zastavama na svaki svetac. A to nije pristojno. Oni moraju ocijeniti. Kako će na to reagirati njihovi susjedi? To su sada dominantno Mađari i Srbi.